Zamislite da vaš teret nije inertan objekt. Zamislite da je to usnula zvijer, namotani zmaj od 30 tona, s toliko nasilnom unutarnjom napetosti da ga jedna pogreška može probuditi. Prijevoz čelične zavojnice nije logistički posao, to je čin ravnoteže na rubu katastrofe. Danas vam nećemo samo reći zašto je to toliko opasno. Odvest ćemo vas unutar kabine, u vozača i u samu fiziku čelika, na putovanje gdje je svaki kilometar objava rata protiv gravitacije i kaosa. Pripremite se, jer ovo nije obično putovanje. Namotani zmaj, eksplozivna fizika zavojnice. Da bismo razumjeli opasnost, moramo pogledati unutar čudovišta. Čelična zavojnica ne nastaje kao kompaktni cilindar. Njezino stvaranje je proces industrijske dominacije. Počinje kao tanki i užareni lim, kontinuirana rijeka čelika koja teče na temperaturama, sposobnim iskriviti zrak oko sebe. Ovaj lim se s brutalnom preciznošću vodi prema jezgri oko koje se počinje namotavati. Ali to nije nježno namatanje, poput niti. To je proces ekstremne prisile, gdje valjci sa snagom titana drobe i sabijaju svaki namotaj uz prethodni pod pritiscima koji se mjere u tonama po kvadratnom inču. Čelik, još uvijek savitljiv zbog topline, popušta i poprima nametnuti oblik. Zatim slijedi hlađenje. I tu se stvara zamka. Kada se hladi, metal se skuplja, ali to ne čini ravnomjerno. Vanjski slojevi koji se prvi hlade sabijaju unutarnje, koji još uvijek zadržavaju toplinu i volumen. Konačni rezultat je naizgled mirna masa, ali prožeta monumentalnim unutarnjim napetostima, silama koje se guraju i suprotstavljaju u krhkoj i prisilnoj ravnoteži. Zamislite divovsku oprugu, stisnutu do svoje apsolutne granice i zavarenu tako da se ne pomakne, ili čeličnu zmiju, namotanu oko sebe s toliko snage da je svaki metalni mišić na rubu grča. Ova zavojnica nije pasivan objekt. Ona je skladište smrtonosne potencijalne energije, kinetička bomba teška 30 tona. Svaka uvreda, prekomjerna i rezonantna vibracija, oštar udarac, pričvršćivanje koje dopušta minimalno njihanje, može biti ključ koji oslobađa tu akumuliranu energiju. Ne eksplodira vatrom, već kretanjem. Nasilno oslobađanje koje može uzrokovati da zavojnica razbije svoje okove, da se odmota u skoku ili da se jednostavno kotrlja nezaustavljivom snagom. Ovo je prava priroda neprijatelja. Nije težina, već napetost. Nije masa, već obuzdana bjesnoća. Igra smrti, 3 stila utovara i njihovi nadimci. Suočeni s takvom zvijeri, prva i najvažnija odluka je kako joj se suprotstaviti. Kako je postaviti na prikolicu. Ovdje nema mjesta improvizaciji ili naivnoj osobnoj preferenciji. Postoje 3 puta, 3 filozofije rizika i svaki nosi ime koje je, samo po sebi, krik upozorenja. Ovi nadimci nisu kamiondžijske šale. To je krvava mudrost industrije sažeta u jednoj riječi. Prva metoda se, bez prikrivanja, zove suicide, samoubojstvo. Druga je shotgun, sačmarica. I treća, naizgled bezopasna, je eye to the sky, oko u nebo. Svako ime je savršena mapa opasnosti koju nosi. U stilu suicide, zavojnica se postavlja s horizontalnom osi i što je najvažnije, s okom, praznom središnjom rupom, usmjerenim prema bočnim stranama kamiona, paralelno s bočnim stranama prikolice. Fizika opasnosti ovdje je jasna i osobna. Ako se zavojnica oslobodi i zakotrlja, njezino prirodno kretanje neće biti značajno unatrag ili bočno. Kotrljat će se ravno naprijed u ravnoj liniji, potaknuta inercijom kočenja ili ubrzavanja. A ono što je izravno ispred je stražnji dio kabine tegljača, krhko sklonište od aluminija i stakla pred ovnom od 30 tona. To je rizik koji se ne dijeli. To je privatni pakt između vozača i sudbine. Stil shotgun okreće zavojnicu 90 stupnjeva. Sada oko gleda naprijed i natrag, usklađeno s uzdužnom osi kamiona. Ovdje se opasnost mijenja smjer. Ako se ova zavojnica oslobodi, nema jasan put prema kabini. Umjesto toga ima potencijal skliznuti ili biti izbačena bočno prema susjednim trakama, poput masivnog projektila ispaljenog inercijom. Njezina prijetnja više nije samo za vozača, već za svaki automobil, kamion ili obitelj koja putuje pored nje.
To je eksternalizirani rizik, odgovornost raspršena u prometu. Konačno, tu je eye to the sky. Ovdje se zavojnica postavlja uspravno poput divovske role papira s okom koje gleda vertikalno prema nebu. U ovom položaju zvijer se čini pripitomljenom, ne može se kotrljati. Fizika je čini stabilnom, čini se kao razumna, očita opcija. Ali, kao što ćemo vidjeti, to je iluzija koja se sudara s tvrdim zidom ekonomske i logističke stvarnosti. To nisu metode utovara, to su izjave strategije u igri gdje su ulozi životi. Samoubojstvo, Faustovski pakt stručnog vozača. S obzirom na prethodni opis, jednostavna logika bi zavapila da nitko pri zdravom razumu ne bi odabrao metodu suicide. Međutim, događa se suprotno, to je najčešća metoda i mnogi od najiskusnijih kamiondžija brane je žestinom nekoga tko poznaje gorku tajnu. Zašto? Jer u ovom dvoboju do smrti s fizikom, suicide nudi paradoks. Najopasniji je u slučaju kvara, ali može biti i najkontroliraniji kada se savršeno izvrši. Razlog je dvostruk. Prvo, operativna praktičnost. Utovar zavojnice u položaju suicide je brz. Viličar s jednostavnom konkavnom rampom može prići sa strane, gurnuti zavojnicu na prikolicu i povući se za nekoliko minuta. Drugo, i što je važnije, pričvršćivanje. U ovom položaju lanci ili trake za vezivanje mogu proći izravno kroz prazno oko zavojnice. To stvara sidrište brutalne učinkovitosti. Lanac ne samo da okružuje zvijer, prolazi kroz nju, stvarajući središnju i iznimno otpornu točku pričvršćivanja koja koristi samu krutu strukturu role. Osim toga, kada leži, unutarnja napetost zavojnice, ta divovska opruga, ostaje sadržana u horizontalnoj ravnini, što za mnoge stručnjake rezultira predvidljivijim ponašanjem tijekom putovanja, s manjom tendencijom hodanja ili vibriranja na čudne načine ako je dobro osigurana. Zato oni koji ovladaju ovom tehnikom ne vide je kao nepromišljenost, već kao smrtonosnu umjetnost. To je svjesno prihvaćanje totalnog rizika, osobnog uništenja u slučaju pogreške, u zamjenu za stupanj potpune kontrole nad teretom. To je Faustovski pakt gdje vozač razmjenjuje sigurnost za dominaciju, vjerujući da će njegova vještina, njegovo iskustvo u zatezanju lanaca i njegova pedantna inspekcija biti brana koja će obuzdati bijes čelika. Ovdje nema mjesta za pogreške, žurbu ili osrednjost. Pogrešno izračunavanje, istrošena karika koja je previdjela, lanac s netočnom napetosti i pakt se raskida. A u ovom stilu, kada se pakt raskine, nema drugih prilika niti priča za ispričati. Sačmarica i oko u nebo, kad odlučuju klijenti fizika, ali cesta nije vođena isključivo hrabrošću ili vještinom jednog čovjeka. Često je izbor metode nametnut od strane dva tiranina, fizičkih dimenzija zvijeri i hirova klijenta koji plaća. Stil shotgun obično nije izbor ukusa, već nužde. Koristi se kada je zavojnica toliko široka da bi, postavljena u suicide položaj, opasno stršala s bočnih strana prikolice ili bi je fizički bilo nemoguće pravilno osigurati kroz oko s dostupnim točkama sidrenja. To je također uobičajena obveza tvornica ili krajnjih odredišta. Način na koji čeličana utovaruje svoj proizvod ili kako ga prijemna tvornica treba istovariti, bilo mostnom dizalicom, bočnim viličarom ili posebnim hvataljkama, diktira orijentaciju. Klijent naređuje, a kamiondžija sluša, iako to znači promjenu vektora opasnosti s osobnog na javni, riskirajući pola svijeta na cesti, kako kaže žargon. Zatim je tu eye to the sky, metoda koja obećava mir i stabilnost. Njezina granica je, međutim, numerička i ekonomska. Za lagane zavojnice, obično od aluminija ili tankog čelika koje ne prelaze 20.000 funti, može biti izvediva. Ali pokušajte to s kolosom od 30 ili 40 tona. Prvo, potrebna vam je monumentalna dizalica s posebnim hvataljkama koje obuhvaćaju vanjski promjer zavojnice kako bi je podigla i postavila uspravno s milimetarskom preciznošću, skupa i rijetka oprema,
koja se ne nalazi na svakom utovarnom doku. Drugo, osigurati je. Tradicionalna vezanja odozgo, križno, ne nude pozitivno i protuklizno pričvršćivanje lanca koji prolazi kroz oko. Zavojnica se može ljuljati, a gesila u zavoju mogla bi je nagnuti preko točke bez povratka. Treće i najvažnije je korisnost. Zavojnica utovarena vertikalno-logistička je muka za primatelja, koji obično treba materijal u horizontalnom položaju da bi ga odmotao u svojim proizvodnim linijama. Ponovno okretanje košta vrijeme, opremu i novac. U industriji gdje su marže uske, a rokovi svetinja, eye to the sky se odbacuje ne zato što je nesiguran, već zato što je nepraktičan i neekonomičan. Zbog toga se vaga iznova i iznova naginje horizontalnim metodama prema suicide ili shotgun stilu, gdje učinkovitost i troškovi pobjeđuju idealnu sigurnost. To je gruba odluka koja otkriva da u transportu zavojnica fizika i krajnji saldo imaju posljednju riječ. Iznad čovjeka propisi i težina zakona. Pred ovom trojicom opasnosti, eksplozivnom zvijeri, metodama proračunatog rizika i ekonomskim pritiscima, bilo bi naivno misliti da se sve prepušta nahođenju i hrabrosti pojedinca. Smrtonosna vještina vozača mora postojati unutar željeznog okvira, skupa pravila osmišljenih da zamijene, koliko god je to moguće, mjernu traku iskustva preciznošću znanosti. U Sjedinjenim Američkim Državama taj se okvir naziva FMCSA, Savezna uprava za sigurnost cestovnog prometa. Njihovi propisi za prijevoz čeličnih zavojnica nisu prijedlozi, niti dobre prakse. Oni su zakon i izvanredno su detaljni. Propisuju minimalni broj vezanja, vrstu materijala, lanci specifične transportne kvalitete, a ne bilo kakvi kablovi. Vlačnu čvrstoću svakog elementa, kutove pričvršćivanja, ispravan način provlačenja remena kroz ušicu ili oko tijela, pa čak i obvezne točke inspekcije prije i tijekom putovanja. Ova pravila postoje zbog brutalno jednostavnog razloga. Kada se zavojnica od 30 tona otpusti, nema heroja da je zaustavi, nema kočenja u nuždi koje bi pomoglo. Čelik nema suosjećanja, ne razumije iskrene pogreške. Stoga zakon pokušava eliminirati pogrešku, prisiljava umjetnost da se podvrgne znanosti. Zahtijeva da se povjerenje u osobno iskustvo potkrijepi proračunima otpornosti, certificiranom opremom i standardiziranim postupcima. Za vozača to znači da njegov posao ne završava ovladavanjem tehnikom samoubojstva. Mora biti i pedantan knjigovođa snage, opsesivan inspektor karika i okova, birokrat vlastitog preživljavanja. Jer u slučaju nesreće neće biti dovoljno reći ja sam stručnjak. Trebat će dokazati da se zakon poštovao, doslovno. To je težina zakona, nužna protuteža monumentalnoj i zastrašujućoj slobodi koju sa sobom nosi imati čeličnu zvijer vezanu za svoja leđa. Ali ovladavanje teorijom i zakonom samo je prvi potez u ovom smrtonosnom šahu. Jer kada se zvijer nađe na prikolici, počinje prava bitka. Rat inženjerstva, vojnog planiranja i mentalne snage koji se vodi metar po metar u zastrašujućoj tišini ceste. Inženjering i strategija. Zvijer je osigurana, lanci zategnuti prema zakonu. Ali ovo je trenutak kada pravi test tek počinje. Ulazak u kabinu s čeličnom zavojnicom na leđima nije početak putovanja. To je preuzimanje zapovjedništva nad misijom zadržavanja. Svaki metar asfalta koji se odmotava ispred kotača minsko je polje varijabli. Neočekivana rupa, loše nagnuti zavoj, rastreseni vozač koji vam presjeca put. Ovdje se teoretsko znanje i usklađenost s propisima stapaju s intuicijom, tehnologijom i ekstremnom hladnokrvnošću. Ovo poglavlje ne govori o opasnosti u apstraktnom, već o konkretnom odgovoru. To je kronika o tome kako čovjek, naoružan inženjeringom, strategijom i čistom voljom, vodi svakodnevnu bitku kako bi potencijalni kaos prenio od točke A do točke B, a da se pritom ne oslobodi pakao. To je tihi rat koji se vodi brzinom od 60 milja na sat, gdje je pobjeda dolazak, a poraz nezamisliv. Čelična kolijevka, specijalizirane prikolice i potraga za savršenom sigurnošću, suočeni s inherentnom nestabilnošću zavojnice na ravnom podu,
inženjering odgovara elegantnim i potpunim rješenjem. Ako je problem u tome što se zvijer može kotrljati, dizajnirajmo zatvor koji se prilagođava njezinom obliku. Ovdje se rađaju specijalizirane prikolice, poput poznatih modela tvrtki poput Adams Trucking. Ovo nisu konvencionalne poluprikolice. To su precizni instrumenti. Njihova je definirajuća značajka integrirana koljevka, zakrivljena površina, točno oblikovano udubljenje za promjer zavojnice, koje je odozdo obujmljuje u luku koji može prelaziti 180 stupnjeva. Ova koljevka nije pasivna. Izgrađena je od ojačanih čeličnih greda koje se savijaju prema gore na krajevima, tvoreći fizičke barijere koje spriječavaju bočno pomicanje. Njezina je površina obložena protukliznim materijalima visokog trenja, često letvicama od tvrdog drva ili metalno-gumeni kompoziti koji zagrizu u površinu čelika spriječavajući najmanje klizanje. Točke sidrenja nisu obične zavarene ušice. To su masivne strukture integrirane izravno u šasiju prikolice, dizajnirane tako da lanci prolaze kroz ušicu zavojnice pod savršenim kutom, maksimizirajući snagu držanja. Sigurnost koju nude gotovo je kirurška. Zavojnica prestaje biti teret na platformi i postaje dio ugrađen u mehanizam. Rizik da se otkotrlja, čak i ako lanac otkaže, drastično se smanjuje. Međutim, ova savršenost ima visoku cijenu i zahtijeva potpunu predanost. Ove prikolice su monogamne. Njihov specifičan dizajn čini ih beskorisnima za bilo što drugo osim za prijevoz zavojnica vrlo sličnog promjera. Ne možete u njih utovarivati strojeve, kontejnere ili paletizirane kutije. To su vozila za jednu svrhu, ogromna investicija koja je isplativa samo za tvrtke koje se isključivo bave ovom nišom. Utjelovljuju vječnu dilemu specijalizirane sigurnosti. Nudi vrhunsku zaštitu, ali u zamjenu za fleksibilnost i s početnim troškom koji mnoge manje ili diverzificirane operacije ne mogu podnijeti. Za svaku prikolicu, koljevku koja putuje cestom, postoje deseci konvencionalnih ravnih platformi koje prevoze zavojnice, oslanjajući se na vještinu vezanja i stručnost vozača. Koljevka je san inženjerstva, ravna platforma, stvarnost industrije. Plan bitke, ruta kao vježba vojne preciznosti. Kada je zvijer osigurana, bilo u koljevci ili na lancima, sljedeći korak nije pritiskanje gasa. To je proučavanje karte. Vozač zavojnica ne bira najkraću rutu, već najmanje opasnu. Ovo planiranje je vježba vojne strategije gdje je neprijatelj sama infrastruktura i fizika kretanja. Svaki element ceste mora se analizirati s nepovjerenjem. Mostovi su prve točke veta. Njihova ograničenja težine, često daleko ispod 80.000 funti cijelog sklopa, apsolutne su crvene linije. Prelaženje slabog mosta s 30 tona koncentriranih na nekoliko kvadratnih metara je nepromišljenost koja može završiti strukturnim kolapsom. Sekundarne ceste sa svojim oštrim zavojima i nedovoljnim nagibima smrtonosne su zamke. Zavoj uzet neodgovarajućom brzinom može generirati bočne sile koje nadilaze trenje koljevki ili napetost lanaca, pokrećući sporo i nezaustavljivo klizanje. Strmi nagibi i usponi i spustovi još su jedno minsko polje. Pri dugom spustu masivna težina želi gurati kamion naprijed, podvrgavajući kočnice paklenom stresu i povećavajući rizik da teret gurne vozilo. Pri ekstremnom usponu napor motora može prenijeti opasne vibracije kroz šasiju. Konačno gust promet je sveprisutna prijetnja. Nije isto da se zavojnica otpusti na praznoj ruralnoj cesti ili na međudržavnoj autocesti u vršnoj gužvi. Idealna ruta je zmijolika linija koja povezuje glavne autoceste u dobrom stanju, izbjegava urbana središta, zaobilazi sumnjive mostove i daje prednost dugim ravnicama i blagim nagibima. Vozač u ovom trenutku prestaje biti operater i postaje strateg, general koji planira kampanju svoje oklopne kolone, znajući da će teren biti jednako odlučujući kao i snaga njegovih vlastitih trupa. Divovski osjetila. Tehnologija i nadzor u stvarnom vremenu. U ovoj bici vozač više nije potpuno sam. Suvremena tehnologija stigla je kao obavještajni časnik, pružajući oči i uši tamo gdje su prije bili samo intuicija i iskustvo.
Prvi napredak su senzori napetosti. Ovi uređaji, integrirani u točke vezanja ili u same remenje, neprestano prate silu primijenjenu na svaki lanac. Ako tijekom putovanja, zbog vibracija ili naglog pokreta, napetost padne ispod sigurnog praga ili se naprotiv opasno poveća zbog pomicanja tereta, u kabini se aktivira zvučni i svjetlosni alarm. To je rano upozorenje, elektronički šapat koji kaže nešto nije u redu, mnogo prije nego što vozač može primijetiti problem u retrovizoru ili ponašanje vozila. Drugi saveznik je inteligentna geolokacija. Suvremeni sustavi rutiranja ne samo da izračunavaju udaljenost. Povezani s bazama podataka koje bilježe stanje cesta, mogu predložiti rute s manjim indeksom vibracija ili izbjegavati poznate rupe, koje bi mogle snažno udariti u teret. Osim toga, elektronički sustavi stabilnosti, ESC, i monitori nagiba u kabinama djeluju kao kopilot za brzu reakciju. U slučaju naglog izbjegavajućeg manevra, sustav može primijeniti pojedinačne kočnice kako bi ispravio opasno njihanje sklopa. Monitor nagiba u stvarnom vremenu prikazuje kut prikolice u odnosu na tegljač, upozoravajući na bilo kakvo abnormalno pomicanje ovjesa, koje ukazuje na pomicanje tereta. Ova mreža senzora i algoritama ne zamjenjuje vozača, ona ga nadopunjuje. Daje mu prošireni živčani sustav duž 60 stopa njegovog vozila, omogućujući mu da osjeti što se događa s traga, kao da je to produžetak njegovog vlastitog tijela. To je most između ljudske vještine i nepogrešive preciznosti stroja. Nevidljiva težina, psihologija čovjeka koji nosi projektil. I tako dolazimo do srži svega, do elementa koji nijedna čelična koljevka, nijedan senzor, niti jedna savršena ruta ne može zamijeniti. Čovjeka za volanom. Vozač zavojnica ne prevozi robu, on čuva potencijalnu katastrofu. Ova ga istina prati svake sekunde, od trenutka kada dizalica spusti teret do trenutka kada ga istovari na odredištu. Psihološko trošenje je sporo, konstantno i duboko. Potrebna koncentracija nije ona uobičajenog dugog putovanja. To je koncentracija pilota borbenog zrakoplova u misiji. Mora slušati zvuk motora i karoserije, tražeći promjenu tona koja ukazuje na abnormalnu vibraciju. Mora čitati ponašanje kamiona u svakom zavoju, osjećajući kroz volan i sjedalo kreće li se masa iza njega u harmoniji ili se počinje kretati sama. Oči mu neprestano pregledavaju bočne retrovizore, ne samo radi promjene trake, već da bi vidio profil zavojnice, osiguravajući da se njezina sjena, njezin relativni položaj nije promijenio. Analogija pilotiranja kontroliranog projektila je točna. Imate artefakt ogromne snage pod svojom kontrolom, a vaš je posao voditi ga kroz svijet pun nepredviđenih događaja, zadržavajući smirenost dok znate da će kvar sustava ili vaše vlastite prosudbe imati terminalne posljedice. Ovaj se pritisak ne gasi na kraju smjene. Mnogi vozači priznaju da spavaju s otvorenim okom, figurativno i ponekad doslovno. Stres se nakuplja u tišini, manifestirajući se nesanicom, stalnom napetošću i ozbiljnošću, koja odmiče frivolnost. To nije posao. To je poziv prihvaćenog rizika. Vozač je ratnik na cesti, ali njegovo bojno polje je mentalno. Njegovo glavno oružje nije snaga, pa čak ni iskustvo, već čelična narav iskovana svakodnevnim prihvaćanjem prevelike odgovornosti. Nosi živote u svojim rukama, svoj i tuđe, i taj teret, nevidljiv, ali teži od bilo koje zavojnice, ono je što istinski definira profesiju. Tako da sljedeći put kada ugledaš jedan od ovih kamiona, spor i svečan u desnoj traci, s njegovim divovskim cilindrom osiguranim labirintom lanaca, ne vidiš samo vozilo. Vidiš završni čin drame od 2 čina. Ako si danas novim očima pogledao taj kamion koji nosi zavojnicu, ako si osjetio jezu poštovanja prema složenosti i hrabrosti koja stoji iza toga, onda je ova priča ispunila svoju svrhu. Pretplati se, jer na ovoj cesti svaki teret je putujuća legenda koja čeka da bude ispričana. Čuvaj se i poštuj giganta i čovjeka koji ga vodi,